Karlovcu je otvoren dnevni centar za osobe starije dobi pod nazivom Družionica na Gazi. Družionica djeluje u prostoru Centra za civilne inicijative na adresi Struga 1 na Gazi, a radit će radnim danom od 9 do 13 sati. Svečano otvorenje održano je uz glazbu i druženje. Družionica na Gazi je projekt koji provode Centar za civilne inicijative i EMA Centar, Udruga za promicanje zdravog načina života, uz financijsku podršku Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku,
a svrha mu je doprinijeti unapređenju kvalitete života starijih osoba na području grada Karlovca i Karlovačke županije. Ovo će biti prilika u Karlovcu da umirovljenici svaki dan od 9 do 13, znači bez obzira jesu umirovljenici ili ne osobe treće životne dobi, mogu ovdje doći i naučiti na računalo, mogu se družiti, mogu igrati društvene igre, mogu nešto kreativno stvarati, raditi suvenire, raditi neke čestitke za svoje prijatelje. Onak, 4 do 5 aktivnosti svaki dan od 9 do 1 ovdje na Gazi će biti upriličeno. Radujemo se. Dnevni centar radit će svaki dan od 9 do 13 sati i nudit će razne aktivnosti za osobe treće životne dobi, kao što su jutarnje vježbanje, društvene igre, novinarsku sekciju, rad na računalu, likovnu grupu, predavanja, glazbene slušaonice i koncerte, nordijsko hodanje i druge aktivnosti ovisno o interesu korisnika. EMA centar, udruga za promicanje zdravog načina života, je partner Centru za civilne inicijative na tom projektu kojeg financira Ministarstvo za demografiju, mlade, obitelji i socijalnu politiku. Znači, u sklopu tog projekta će biti dnevne aktivnosti svaki dan, godinu dana. Tako da bit će različite aktivnosti, kreativnih, edukativnih, zabavnih, likovnih. Znači, svaki dan će se osmišljavati nešto novo za sljedeći tjedan. Tako da bićete obaviješteni, to jest bit će stranica družionica na Gazi. Tamo ćemo objavljivati redovito, znači aktivnosti koje će biti za sljedeći tjedan aktualne. Tako, znači svaki tjedan nešto novo. Tako je, da. Ali u biti svaki dan će biti iste aktivnosti od tipa vježbanje, novinarstvo, računalstvo i ajmo reći društvene igre. Znači to je svaki dan od 9 do 1, a ovako će biti neka iznenađenja, znači, za naše korisnike. Predsjednica EMA centra, ona će održavati predavanja na temu zdravlja, rekreativnosti, vježbanja i tako malo. Biće svašta, znači imat ćemo i predavanja o, ajmo reći, baštini grada Karlovca. Imat ćemo biti različite predavače, a oni će biti najavljivani iz tjedna u tjedan, znači tako ćemo objavljivati na družionici, na Facebooku. Kad smo mi pisali projekt, onda smo radili analizu koliko umirovljenika uopće postoji. I sad u Zavodu za statistiku piše da iznad 65 godina starosti u Karlovcu trenutačno živi 13.500 umirovljenika. Prema našim informacijama najveći broj njih živi na području Gaze. Slučajno je da i mi ovdje imamo ured, nije namjerno tako. Evo danas smo već vidjeli da nekima je Gaza problem doći, neki bi htjeli negdje možda u centru. Tako da smo se, ja mislim, danas dogovorili sa predsjednikom udruge umirovljenika da ćemo lobirati kod grada i gradonačelnika, kogod on bude, da se neki prostor za umirovljenike nađe gdje bi se moglo ovakve projekte zapravo napraviti održivima. Jer projekt financira Ministarstvo za demografiju koje traje godinu dana. Međutim, svi projekti bi trebali biti održivi. A jako puno je tu važna lokalna samouprava da pomogne da takvi projekti budu održivi. Znači, nije problem i volonterskog rada, imamo dosta umirovljenika koji žele volontirati i provoditi ovakve aktivnosti, ali treba nam prostor i ta neka podrška lokalne samouprave koja bi nam osigurala da je, ne moramo se seliti svaki čas iz prostora. Da, uz to je još i problem što se i ne daju van iz kuća, ispred televizora, jer većinom ovdje susrećemo iste ljude. Da, točno, to ste dobro rekli. Znači, mi sad ovo već treći projekt imamo u zadnjih godinu dana i to su stalno ili hodači ili super bake. Oni ne trebaju dodatne aktivnosti jer oni sami već sebi organiziraju jako puno. Naši cilja i danas su zapravo predstavnice i hodača nordijskih i gospođa koja vodi super bake rekli da idemo na to da zovemo susjeda, prijateljicu, rođakinu, znači da veći broj ljudi neaktivnih izađe van jer aktivnost pomaže u starosti sa manje bolesti, bi ja rekla. Sve aktivnosti su besplatne, a zadatak je oplemeniti život posjetitelja družionice uz interesantne, poučne i zabavne aktivnosti, kažu organizatori. Voditeljice programa su Nela Zovko i Ivana Neralić, a sve informacije možete dobiti na broju telefona 099 4444 818. Za zabavni dio otvorenja družionice na Gazi bili su zaduženi članovi Tamburaškog orkestra Matice umirovljenika pod ravnanjem Mihajla Šepe, a s njima je nastupila i sopranistica Marijela Mateša.
Centar za civilne inicijative je uoči Svjetskog dana borbe protiv nasilja nad osobama treće životne dobi u Domu za starije i nemoćne Sveti Antun organizirao javnu tribinu. Teme o kojima su govorile predstavnice Centra za socijalnu skrb u Karlovcu bile su pripreme za preseljenje u dom za starije i nasilje u obitelji prema starijim osobama. Na predavanju se okupio velik broj korisnika i djelatnika Karlovačkog doma. O nasilju je govorila profesorica psihologije i stručna suradnica u obiteljskom centru Centra za socijalnu skrb u Karlovcu, Tatjana Farkaš-Radočaj. Dvije su teme. Prva je nasilje nad starijim osobama. Nasilje naime postaje nad starijim osobama sve više i više prisutan, odnosno primijećen. Još uvijek fenomen, kasno se počeo nekako istraživati, stručnjaci su ga tek negdje počeli prorađivati krajem 80-ih, početkom 90-ih godina, što je vrlo rano, tako da potrebnih saznanja još o tom dijelu u stvari i nema dovoljno. Nasilje kao nasilje, svako dakle nasilje, je skup ponašanja koje za cilj ima kontrolu drugih osoba uporabom sile, zastrašivanjem i manipuliranjem. Razne su vrste nasilja, ukratko tjelesno, emocionalno, gdje spada i verbalno vrijeđanje i sve ovo drugo, materijalno, radno, ekonomsko, a specifikum nasilja nad starijim osobama predstavlja specifičnost te skupine. Naime, starije osobe samim, evo, svoje dobi, većina trpi određene promjene u svom ponašanju i doživljavanju, od toga da se povremeno gube pamćenje, one močaju, oslabe i fizički, teže podnose stresove, imaju manji kapacitet za trpljenje. Pokazalo se naime da ono staro vjerovanje da se čovjek može naviknuti na određena neprimjerena ponašanja ne stoji, nego da svi u stvari imamo urođeni kapacitet za podnošenje određenih neprimjerenih ponašanja. Starijim osobama se manje vjeruje upravo zbog tog nekog gubljenja. Starije osobe teško prijavljuju nasilje zato što se srame, smatraju to svojom greškom jer ili nisu dobro odgojile svoju djecu, uglavnom su djeca, dakle članovi obitelji, njihovi u biti skrbnici koji se onda skrbe kad su ostarijeli i onemoćali, ili pak misle da im se neće vjerovati, nemaju kapacitet da bi pretrpjeli sve one procedure koje su potrebne za ustanovljenje nasilja, ne da im se odlaziti negdje drugdje jer se boje da se neće moći prilagoditi, smatraju isto tako, nisu sigurni, odnosno da li su u djetinjstvu, u ranoj dobi kada su oni morali brinuti o svojoj djeci ili onima koji brinu o njima, bili dobri prema njima, pa tu se pojačava osjećaj krivnje koji je puno puta naravno i neobjektivan, dakle ne stoji. A nasilje nad starijim osobama predstavlja svako pojedinačno ponašanje ili ponavljajuće ponašanje ili pak odsustvo primjerenog ponašanja u jednom odnosu koji bi trebao biti ravnopravan između te starije osobe i onih osoba koji skrbe i u čijem odnosu se starija osoba trebala bi osjećati se ravnopravno i imati osjećaj sigurnosti da će njene potrebe od emocionalnih nadalje biti zadovoljene. U tom odnosu, kada se počinje nanašati neugoda, bol, šteta toj starijoj osobi, tim neprimjerenim odnosom ili odsustvom primjerenog odnosa i ponašanja prema starijoj osobi, to je... Postoje velike razlike između definicije nasilja u različitim zemljama i kulturama. Na primjer, u Kini čak odsustvo primjerene brige za stariju osobu se definira kao nasilje. Samo nasilje na starijim osobama ovisi, kao i svako drugo nasilje, o položaju samog društva, dakle jesmo li zemlja u tranziciji ili nismo, a jesmo. Tu je pojačano nasilje, materijalna nesigurnost, nedostupnost ili smanjena dostupnost medicinskih sredstava, liječnička pomoć, lijekova, male mirovine, koliko su opterećeni skrbnici, dakle ja ću sad nazvati skrbnici, dakle osoba koja se skrbi za starije osobe, a često jesu, stav samog društva prema nasilju i prema starijim osobama, dakle sam sustav vrijednosti, što spada pod nasilje. Dakle, mi kao društvo čini mi se da imamo neku povećanu dozu za nasilje, nažalost, što nije u redu, to treba mijenjati. Zato što mi mislimo ako neko na nekog vikne, ako nekog malo vrijeđa, ako nekog ne znam malo gurne ili simo tamo, to nije nasilje, međutim jest. Zanimljivo je isto tako jedno istraživanje gdje starije osobe su same izjašnjavali što one smatraju pod nasiljem. I kažu da često trpe socijalnu izolaciju, dakle ostavi ih se u sobi kad su one močele i provode tako same. Ili pak ne dolazi im ljudi više, onaj ko brine o njima ne dovodi društvo. I smijavaju se njihovi stavovi, neke njihove prijašnje vrijednosti, vjerovanja koje su, što su vjerovali cijeli život, sada se ismijavaju. Vrijeđanje.
te lišavanje, naročito ovo, da se lišavaju mogućnosti da ih se pita o svom mišljenju, a posebice da ih se lišava donošenja određenih odluka koje su za njih jako važne. A dobro, sa tjelesno nasilje opet ima svoje specifičnosti kod starih osoba, to je čak prisiljavanje da sjede u stolici ili da leže u krevetu, što je strašno, zastrašivanje odsustvom zadovoljenja osnovnih životnih potreba od hrane nadalje. Dakle, širok je spektar samog nasilja. A nasilje zašto se čini, dakle zašto nasilnici postaju nasilnici, vrijedi nažalost uvijek isto, a to je da je to splet same ličnosti onoga koji čini nasilje, splet ličnosti žrtve i same situacije. Kod starih osoba je to pojačano samom situacijom, a to je da je zaista njegovanje starije osobe ima svoje stresove, pa je poznati takozvani njegovateljski stres, posebice u medicinskih sestara, čak može biti li u osobi koja je glavni njegovatelj za stariju osobu. Često puta je član obitelji koji je najstariji ili žena koja je najstarija u obitelji od djece, koja i sama, uglavnom, evo, kako to obiteljska sistemska terapija kaže, imaju najviše i problema, najveći broj odgovornosti, osjećaj krivnje, osjećaj s odgovornošću ide tjeskoba, iz tjeskobe se onda na stres, a stres čini sama situacija pomoći nemoćnoj osobi koja puno puta zapada u medicinske neke krize ili psihološke krize, koje onda dovodi do neprimjerene reakcije. Dakle, to također pojačava onemogućavanje ili nedostupnost neke zamjene za skrb osobe koja skrbi. Evo, to recimo nasilje nad starijim osobama čini specifičnim, osjetljivim i same starije osobe zaista uvijek pripadaju toj ranjivijoj skupini populacije. O preseljenju u dom i promjenama u životima osoba starije životne dobi govorila je diplomirana socijalna radnica Ljiljana Perković. Moja tema je kako se pripremiti za odlazak u dom. Tema je izuzetno životna za sve nas koji smo još uvijek u radno aktivnoj dobi. To je nekakvi skok u budućnost. Istovremeno je to vrh ledene sante života i potreba u skrbi našeg stanovništva. Kratko ću se osvrnuti na potrebu razvoja, dodatnog razvoja smještenih kapaciteta, razvoja izvan institucionalnih potreba, odnosno usluga, što je inače intencija našeg ministarstva za demografiju i socijalnu politiku. Eto to. Htjela sam pitati, evo, imali smo podatak da je 13.500 umirovljenika u Karlovcu. Jel imate vi podatak koliko je smješten, kakve su smješteni kapaciteti? Mi kao Centar za socijalnu skrb, znači naše ministarstvo, jel, mi možemo smještavati u ustanove koje su sklopile ugovor sa ministarstvom za smještaj. Ostalo je znači na tržištu, jel, to je znači u sferi tržišnih cijena, usluga i svega ostalo. Ono što mogu reći iz svoje prakse, da bi zaista trebalo porazmisliti obzirom na širinu naše županije, rasprostranjenost, prometnu nepovezanost, gdje je vrlo teško i dati neke kvalitetne usluge s ciljem da ostane stari čovjek što duže, da bi se trebalo razmisliti možda o specijaliziranim ustanovama za smještaj osoba u nekim terminalnim stanjima koje su ovisne o palijativnoj skrbi, o hospiciju, možda i domovi za odrasle osobe sa mentalnim oštećenjima i tako. Potrebe, starost nosi neminovno, to je prirodni proces, nosi promjene od psihoorganske pa nadalje. Tu se ispostavilo potreba, bilo bi lijepo imati još jedan ovakav dom sa svim ovakvim kapacitetima, sa kvalitetnom ekipiranom stručnom radnom snagom koja će sve dane starijeg čovjeka u ovoj ustanovi osmisliti na način da to ne bude trauma i stres, dapače da to bude ona odluka što nisam prije odlučio za sebe. Centar za civilne inicijative Tribinu je organizirao u sklopu projekta i dalje aktivni, a sve s ciljem povećanja pravne zaštite i informiranosti starijih osoba. Starija osoba bi trebala imati osjećaj sigurnosti.